Podsjetiću raspisivanje izbora za 26.9. I to je to. Idući tjedan počinju konzultacije vezano za saborske radnje, konstituiranje sabora. Naravno da je tu pred, morat ćemo riješiti izbor predsjednika kluba, potpredsjednika i ostale radnje koje idu uz konstituiranje. To je... I za sljedeću godinu? Moje je da organiziram sukladno statutu, znači držati se pravila, što smo javno rekli, položiti račun nakon izbora, naš statut ne dopušta nikakvu odgodu, to je tema onda novog statuta, nove konvencije, mislim da za to nije... Ocjene, dakle, ko dolaze iz vanjskih dvora, nisu takve da kažu da je oporba neozbiljna i da poziva više nećete dobiti. S druge strane, najavljuje se situacija gora i usporediva sa krizom iz Domovinskog rata. Ma gledajte, nikad ne reci nikad, mislim, premijer Plenković ne treba biti tvrdoglav. Ako je prijedlog svih bio da ćemo svi doći zajedno, onda mislim da je to treba prihvatiti. A to da se više nikad nećemo razgovarati, čini se sumnjam. Mislim da će se razgovarati ako ništa drugo u Saboru, jer do sada je premijer Plenković tehnički premijer, koliko ja znam, a saborski zastupnici nisu još ni saborski zastupnici. Koji smo donijeli, mislim da je odstupanje od modela jedan član, jedan glas bio korak nazad. Mi smo da pače upravo zadnjim izmjenama donijeli proširenje tog prava jedan član, jedan glas na sva tijela i organe. Znači, naša konvencija više ne bira, delegatski sustav ne bira, nego biraju svi članovi stranke. I to je to, to je demokratski iskorak koji su drugi slijedili iza nas. Naravno da on ima svoje pluseve i minuse, ali to zahtjeva jednu ozbiljnu analizu i to nije vrijeme kada su ljudi iza izbornog rezultata zapravo u nekakvim svojim razmišljenjima. Predali ste predsjednika, jeste li vi razmišljali da se kandidirate? Ne. A neka druga dužnost? Razmotrit će. Kažem, ne znam da se tražio. On je meni rekao da bi želio da miru razgovarati o viđenju na Hrvatske u novom vremenu. Ali kažem, ako je tema ista za sve, onda možemo sjediti za stolom. Znači, očito teme su bile različite za neke. Tako da, ja sam mu ispomenuo da bi to izazvalo špekulacije i da to nije pametno. Ja sam sa svima, ja ne poručivati putem dnevnih novina što je htio reći. Jer to što je htio reći svima, onda je mogao reći zajedničkom sastanku. Žetom situacija je obilježila protekli saziv Sabora, tu su se posebno iskazali neki istaknuti SDP-ovci. Imate li vi kakvih jamstava da se to neće opet dogoditi, da neće biti pretrčavanja ljudi koje ste ovaj put stavljali na listu? A gledajte, to je inače sustav sastavljanja lista. Trebalo bi uvijek ići za time da to budu provjereni kadrovi koji su se zapravo dokazali, kojima je ideologija i ideja koje pripadaju u toj opciji najvažnija, a ne osobni interesi. A teško je špekulirati. Je li moguće da će ga mijenjati, citiram, osoba koja je pravomoćno osuđena i odrobijala političku korupciju? Gledajte, mi imamo 5 zamjena u Saboru i tih 5 zamjena imamo, znači svako sa liste koji je bio na listi za Sabor može biti za.